Nalazimo se ispred Nadbiskupske klasične gimnazije, čiji je zaštitnik Sveti Josip. No mi danas nećemo govoriti o njemu, nego o drugoj ličnosti, a to je Ivan Merz. Što učenici znaju o njemu i zašto je zaslužan za našu školu? Pogledajmo. Ko je bio Ivan Merz? Učenik naše škole koji je predavao francuski jezik u našoj školi i, ako se ne varam, proglašen je slugom Božjim i bio je laik. On je predavao u našoj školi, bio je učitelj. Ivan Merz je bio katolik, on je blaženik, Hrvat iz Banja Luke, bio je profesor u našoj školi. Tko je bio profesor francuskog, to zna, u našoj školi? Jedan čovjek, ne znam na kaj se misli, kao u kojem smislu. Pa Ivan Merz općenito, sve što znaš o njemu. Hrvatski blaženik, profesor u Nadbiskupskoj klasičnoj gimnaziji, laik, volio Isusa. Vidjeli smo da naši učenici znaju podosta o Ivanu Merzu, a primijetili smo da su dečki odvažni i ne boje se kamera. Svaka čast. A ima i onih koji naših blaženika gledaju nešto drugačijim očima. Hajduka šta igra? Neki s crkve. Merz je bio... Ivan Merz. Čekaj ovo mikrofon. Nije. Ivan Merz je bio laik. I Ivan Merz pričao jako puno jezika, bio je profesor, bio je više, Bio je profesor. Ja mislim da je bio dobar svećenik, mislim, vodio je dobre mise. A Ivan Merz, to je bio jedan mecena, darivač. Merz, a to je bila jedna osoba. Ivan Merz, ko je bio? Jedan fini gospodin. Ko je bio Ivan Merz? Pa joj, zaštitnik naše škole, ili tako? Može tako moći. Dobro, je li on bio svećenik ili nije? Nije. Nego? Nije bio. Dobro, i gdje mu je pokopan gdje je njegov grob? Joj, to su... Jao, ne mogu se sjetiti, to ne mogu se sjetiti. Bio je svećenik. Zašto je zaslužen? Pa izborio se za našu školu, evo imamo njegovu sliku gore, onaj lijepu učionicu, fiziku, to je sve za on zaslužen. Okej, evo. Nije, on je laik. Okej. Dobro, i znaš možda gdje mu se nalazi grob? Ne znam. Blaženi Ivan Merz je živio prije 90 godina i zalagao se za mlade. Stoga i danas postoje oni koji su oduševljeni njegovim životom i nastoje živjeti po uzoru na njega. Danas ćemo razgovarati sa voditeljicom Merzovih orlova, Anđelom Krivić. Pozdrav Anđela. Pozdrav. Recite nam što su to Merzovi orlovi i gdje se okupljate. Merz je skupina mladih ljudi koji se nadahnuju životom blaženog Ivana Merza i okupljamo se u Palmićevoj 31 u prostorijama Studentskog katoličkog centra. Što vas toliko oduševljava kod blaženog Ivana Merza? Mene osobno oduševljava njegova ljubav prema presvetom. Način kako je on uistinu živio svoj život, ono što je vjerovao, to je i provodio u sadašnjem životu. I mene je kod njega privuklo taj njegov dnevnik, jer baš on je jedan od, mislim, malog broja blaženika svetaca kod kojih imate zabilježen doslovno njegov put u svetosti. I kad sam počela njega čitati, gdje on spominje kako je, ne znam, se zaljubio, imao djevojku, kako je se prejedo kolačima i sve, i onda čitaš to i vidiš dalje kako on napreduje, razvija se u svjetosti i to mi pokazuje da i ja mogu tako. Znači, ako je on tako se mogao razvijati, ja mogu jednog dana po uzoru na njega postati sveta. I tako što svaki dan sve više radim na sebi. Tako da, ne znam, meni najdraža njegova rečenica je vjera treba biti život, a ne tradicija. Znači da svaki dan pokušavamo što više živjeti ono što vjerujemo.
Slušaj ovo. Nema bliskoga prijateljstva između mladića i djevojke. Zato se valja kao vatre čuvati rane ljubavi. Nema onoga prijateljstva između mladića i djevojke što se može naći među dvojicu mladića. Samo malo. To se znači se ne bi trebao družiti s dečkima iz razreda, a sjedim još i sjedim. Da, užno. A slušaj ovo. Tako eto mladić koji rano počinje ljubakati i duševno kržlja. Njemu je stalo samo do toga da udovoljava njenim željama, a zapušta više interesa. Zato mladići koji se rado druže s djevojkama sami postaju slabići. U njih redovito nema volje, nema muževnosti. Ti se sigurno ne bi služao puno dečka u našoj školi. Da, istina. Gledaj ima i za cure. Djevojka preranim zaljubljivanjem gubi umiljatost i stalnost. Sad je pak pretjeran. To je previše. Ali opet on je bio blaženik. Sigurno to ne bi bez veze rekao. Nismo mi krivo skužili jednostavno. Ma znam, pa to je u duhu njegova vremena. Da. Pa bolo nas briga, tu se nas tiče, to je prije bilo. Da. Ili ipak. Joj, spavaš li mirno, Merce? Da, dok mi tu mozgamo o tvojim riječima. Možemo vidjeti dosta zanimljiv i radikalan stav na odnos mladića i djevojke. Kako na to gledate? Pa ovako, znači, prvi put kad sam se s tim susrela kod Merca i meni je bilo to malo radikalno. Trebalo mi je vremena da to prožvače, promišljam i razmislim o tome i onda mi je sjelo. I zapravo, ili si za Krista ili nisi. Znači, tu zapravo to i nije radikalno, to je jednostavno opredjeljenje za ono što je istina i što treba biti tako. Tako da, ja se s tim apsolutno slažem i pokušavam tako i živjeti. I mislim da svi trebamo dati priliku i Mercu i istini i sebi da to spoznamo. I nije ništa dobro pristati odjedanput, ali ako razmisliš onda će ti jednostavno srce ti govori istinu, a to se meni čini u redu. A sada, voditeljice, da vidimo koliko vi znate o blaženom Ivanu Mercu. U kojem je mjestu rođen Ivan Merc? U Banja Luci. Gdje se nalazi grob Ivana Merca? U Bazilici Pavlićevoj. Bravo, prva dva pitanja su točno odgovorene. Koje su 3 riječi uklesane na njegovu grobu? 3 riječi. Na njegov grob je uklesana Euharistija, žrtva i apostolat. Bravo, voditeljice. Položili ste test. Danas smo čuli dosta zanimljivoga o Ivanu Mercu. Volio je mlade i posvetio je život radost njima, ali osobito je volio Isusa Krista. Iz pisma Majci 1921. Katolička je vjera moje životno zvanje i mora to biti svakom pojedinom čovjeku bez iznimke. Budući da je ovaj život samo kratka priprava za vječnost, to je naravno da sav naš rad ide za tim. Jedan se ženi da dobavi nove stanovnike neba, drugi je osim toga novinar i širi istinu, jedan je željezničar i pridonaša brzom širenju kraljevstva Božjeg. To se čini neobično jer živimo u stoljeću gdje je jadno duhovno stanje. Zaboravilo se nadprirodno misliti i živi se i umire, a da se ne zna zašto. Moguće je da će to jadno stanje doći napokon kraju, ali mi se ne smijemo dati zgnječiti od ove blatne atmosfere u kojoj živimo. Nadam se da smo istog mišljenja i da ćemo se zajedno moliti dragom Bogu. On neka upravlja naše putove tako kako nalazi da je dobro, a ne kako bi željela naša mašta. Dragi naši, ovime završavamo prilog. Nadamo se da smo vas barem malo bolje upoznali s našim blaženikom, a mi vjerujemo da nas njegov zagovor prati. Pozdrav! A mi vjerujemo da će nas njegov blagoslov pratiti. Merca na... Aj još jedan put. Merca možemo vidjeti zanimljiv i dosta radikalan odnos muškaraca. Mogu opet. Nalazimo se ispred Nadbiskupske klasične gimnazije, čiji je zaštitnik Sveti Josip. No mi danas nećemo govoriti o njemu, već o drugoj ličnosti. Ne. Nadamo se da smo vas bolje upoznali s našim blagoslovom, a mi vjerujemo da nas njegov... Blaženik. Ti si tek sad počeo snimati, jel da?
To. Bilo onda bi se ono Kartanje, ovo je naš. A u pozadini tamo se ti. Da, ali ne bi miješala puno, znaš.